Rusija nisu isto. Dakle, da nijedna druga država osim SAD-a i Rusija nisu isto, da je to, nažalost, bolna činjenica i opasnost. Ovi razgovori nemaju smisla. Dakle, vi meni moralizirate šta bi bilo dobro, šta bi bilo lijepo. Evo, Rusi će se, jer su cinici, pozvati na aneksiju Kosova, koju ja podržavam. Ko je anektirao Kosovo? Pa, međunarodne zajednice, mi. Ono je, oteto od Srbije. Ja sam... Nisu anektirali Kosovo? A nego ko je to anektirao? Je li neko uopće anektirao Kosovo? Dakle, Kosovo je izuzeto iz Srbije. Jel' tako? Jesmo priznali Kosovo? Jesmo. Jel' stojim iza Kosova? Stojim iza Kosova. Ali kad je to jednom napravljeno bilo, dakle, bez volje države kojoj Kosovo pripada, a to je bila Srbija, odnosno Jugoslavija, koja nama nije prijateljska i iskreno baš nas je brigalo za njih, bilo je samo pitanje kada će Rusi ili netko treći napraviti isto. I sad se to događa. Kad je zadnji put međunarodna zajednica priznala aneksiju bilo koje države? Bilo kojeg dijela teritorija nekada? Kosovo smo priznali. Aneksiju? Nije aneksija, to je otimanje. Dakle, to je dio teritorija je izvučen iz Srbije. Kako se to zove? Ekstrakcija. Dakle, nije šija, nego vrat. Dakle, odjednom ti neko dođe, evo te, ja tamo imam puno prijatelja i ja vjerujem da razumiješ što govorim. Dakle, ovo nije dovođenje u pitanje Kosova. Ovo je dovođenje u pitanje cijelog koncepta u kojem netko misli da ima pravo na sve, kad mu to odgovara, a kad to onaj drugi radi, onda je to kriminal. Po meni je to, kako da kažem, pitanje zrelosti. Dakle, ono, treba biti više odraslih ljudi u sobi. Dakle, jasno je da Krim nikada više neće biti Ukrajina. To je potpuno jasno. To govore vodeći njemački generali prije rata. Sada govore. Dakle, to je potpuno jasno. S tim se... Donjecko, koji na pola osvoje. Problem je u tome što vi i svi vi, dakle, ovo shvaćate kao jedan seminarski rad, a tamo ginu tisuće ljudi, stotine dok mi razgovaramo. Ukrajina se brani kao što se Hrvatska brani. E, to nije isto. Protivnik Ukrajine je Rusija. Rusija je opasna zemlja. Rusija se povukla za Afganistana jednako kao i Amerikanci i NATO. Ništa vama nije jasno. Ništa vama nije jasno. Afganistan je 10. A jedino je vama jasno u cijeloj Europi, jedino vi od svih šefova država govorite to što govorite. Zato što se drugi smrtno boje. I nije točno da govorim jedino. Isto vam je rekao i predsjednik Bugarske. Predsjednik Bugarske. I rekao da je daljnje naoružavanje vodi samo u daljnju smrt i da je protiv toga. To ste prespavali. Jeste vidjeli to kad je rekao? Radev. Rumen Radev. Da, ne. Vidio sam što je rekao. Vidjeli ste, ali ne odgovaramo u narativu. Molim? To je pojednostavljeno rečeno. Što je pojednostavljeno rečeno? To što ste sad rekli. On je to rekao. Nedavno citirali i ukrajinskog ministra vanjskih poslova, isto tako pojednostavljeno. Ne, nije pojednostavljeno. Gledajte, to je... Dakle, to je slika medija u Europi u ovom trenutku. To ste vi, vaša televizija i sve javne televizije. Naprosto, to što govorite nije istina. Dakle, to nije pojednostavljeno, to je tako. Kao što je njemačka ministrica vanjskih poslova u parlamentu Vijeća Europe rekla da smo u ratu s Rusijom i da se ne smijemo razdvajati. I onda kažu, krivo ste me citirali. Pa gledajte, slušam te gluposti u Hrvatskoj već 20 godina. Ne, nismo te krivo citirali, to si rekla. Kao što to nije, dakle, ništa nije pojednostavljeno. To su činjenice. I mi bi ovdje moralizirali, a ulazimo sve dublje i dublje u sukob, de facto u sukob. Sa nuklearnom supersilom. Znate kako takve države gube rat do kojega im je jako stalo? Tako da na kraju koriste nuklearno oružje.